Dakle, posjetitelji osim što mogu vidjeti atraktivne fotografije i video sadržaje i saznati nešto više, mogu se na neki način, možemo tako reći, i malo poigrati kroz tu edukaciju, riješiti neki kviz, složiti slagalicu ili poslati nekom prijatelju, obitelji, razglednicu sa fotografijom nekih od tih podmorskih lokaliteta. Dakle, niz je atraktivnih fotografija koje su načinili ronilački centri, arheolozi u podmorju. Konkretno, ovaj uređaj u sebi sadržava obrađena 22 lokaliteta za sada. Obuhvaća područje Visa, otoka Visa, Viške bitke, ali i područje oko otoka Šolte, Šedra i niz drugih atraktivnih lokacija. Što se tiče same vrijednosti, o sredstvima inače ne volimo pretjerano govoriti. Mislim da je fokus na projektu, bez obzira kolika je njegova vrijednost, ako je on kvalitetan i dobar, ali evo iskoristili bi priliku da istaknem da smo prošle godine u okviru projekta Pomorsko je dobro započeli s jednom novom aktivnosti koja se zove Nove tehnologije u turizmu. U sklopu toga smo sa Pomorskim muzejem u Splitu realizirali ovaj interaktivni kiosk. Ovo je priča koja se uklapa i naš projekt i Dalmacija Storytelling, znači da muzeji kao naša jedna turistička resursna osnova postaju dodatno zanimljivi svim gostima koji ovdje dolaze u ovom audiovizualnom smislu, a i kroz priče koje kustosi muzeja prepričavaju u našem projektu Dalmacija Storytelling. Mislim da ćemo dobiti jednu dodanu vrijednost već postojeće atrakcije koje imamo. Mislim da je cilj dizati tu ponudu na još jednu veću razinu. Ovo je dio projekta koji će se nastaviti u idućoj godini, a vezan je za samu promociju ronjenja, lokaliteti u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Jedni su od najbogatijih, ne samo u Hrvatskoj, ne možemo reći na Mediteranu.